Za samo mjesec dana intenzivnijeg rada nadležnih organa, broj takozvanih divljih taksista u Zenici je gotovo prepolovljen. Legalni taksi prevoznici uglavnom su zadovoljni posebnim mjerama koje je sa namjerom da se onemogući pojava nelegalnog prijevoza putnika pokrenula vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Policija radi svoj dobar dio posla. Inspekcija je radila, ali po nama malo nedovoljno, trebaju pojačati svoj rad. Ja ću svakako odmah poslije ovoga držati sastanak sa inspekcijama i tražiti od njih da budu energičniji. Taksisti insistiraju da se provođenje posebnih mjera nastavi, kao i da u narednom periodu kazne za nelegalne taksiste budu rigoroznije. Sprovodi članovi zakona u mjeri u kojoj bi trebali sprovoditi, znači oduzimanje automobila kao sredstvo za nelegalan rad. U Zenici trenutno ima oko 170 legalnih taksi prijevoznika, a do uvođenja posebnih mjera nelegalnim prijevozom putnika bavilo se više od 200 vlasnika motornih vozila. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona najavila da će uskoro u proceduru poslati novi zakon o taksi prijevozu, kojim bi, kako se očekuje, problem nelegalnog taksiranja u ovom kantonu bio u potpunosti riješen.